Vrsnička ulica u Retfali od ovoga jutra pa sve do kraja godine zatvorena za promet u dužini od oko 300 metara na potezu od Kalničke do Sljemenske. Razlog su radovi koji uključuju potpunu rekonstrukciju. Investicija grada Osijeka, odnosno gradske tvrtke Vodovod, a ide se u potpunu rekonstrukciju vodovodne, odnosno vodoopskrbne mreže i odvodnje. U ovom dijelu, dakle, ukupna vrijednost investicije negdje oko 3 milijuna kuna bez PDV-a, od čega veći dio sredstava, nekih 1,9 milijuna, su sredstva vodovoda, dakle, od naknade za razvoj, što je ukalkulirano u cijenu vode, dakle, vlastita sredstva vodovoda. Ostatak iznosa 1,1 milijun kuna sufinanciraju Hrvatske vode. Čvrsnička će tako i na ovome dijelu dobiti novi kolnik i nogostup, a što je jednako važno, i novu vodovodnu mrežu. Postojeći cjevovod koji je od betonskih profila javlikog oblika mijenjaju se sa novim cijevima koje su od GRP materijala kada govorimo o odvodnji. Kada govorimo o vodoopskrbi, onda je bitno naglasiti da izmjenjujemo cijevi koje se od materijala ljevanog željeza i ugrađujemo cijevi koje su od PHD materijala. Pritom građane pozivaju na strpljenje jer po završetku radova iz slavina će teći kvalitetnija voda, a i sam obračun potrošnje neće se vršiti kao do sada. Svih 35 priključaka na ovoj lokaciji u Čvrsničkoj ulici biti će potpuno rekonstruirano, biti će zamijenjeni njihovi vodomjeri i ugradit ćemo daljinske vodomjere kako bi mogli ih očitavati bez potrebe da naši inkasatori dolaze na lokaciju i vrše očitavanje brojila. Usporedno s radovima u Čvrsničkoj započeli su radovi i u Cvjetkovoj ulici u Donjem gradu na potezu od Kišpatićeve do Crkvene. Investitori su također Osječki vodovod i Hrvatske vode, a vrijednost tih radova je 1,8 milijuna kuna. Na isti način kao i ovdje bit će u potpunosti rekonstruirana ulica, dakle uz vodoopskrbnu mrežu i odvodnju, u potpunosti i pješačke staze i kolnik. Dakle, a znamo da baš na tom mjestu je bila i sustav odvodnje, pogotovo oborinske odvodnje, bio u izrazito lošem stanju. Kao i u Čvrsničkoj i u Cvjetkovoj će svih 26 kućanstava dobiti nove vodovodne priključke, a iz vodovoda tvrde kako su radovi u ove dvije ulice, te ulici Ivana Gorana Kovačića na Sjenjaku, tek početak. Početkom 8. mjeseca planiramo još jednu investiciju na području gradske četvrti Retvala, to je Svilatska odvojak. Također tamo ćemo raditi rekonstrukciju vodoopskrbne mreže i sustava odvodnje. Završavamo ovdje investiciju i produžetak Kanežićeve ulice prema stadionu, koja je vrijednost 2,8 milijuna kuna. I evo, kao što je zamjenik rekao, aplicirali smo na novi MPO gdje je vrijednost te investicije 125 milijuna kuna. Tu očekujemo šest aktivnosti, odnosno šest projekata smo nominirali, znači tri faze Gundulićeve ulice, znači ulicu Sljemensku, Kapelsku, Kolodvorsku, imamo jednu intrazonsku cestu i imamo vodoopskrbnu mrežu u Višnjicu.